Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate emisiju Za kormilom u kojoj ćemo o Kutini razgovarati s gradonačelnikom Zlatkom Babićem. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan vama i gledateljima Mreža TV. Idemo sad za početak osvrnuti na epidemiološku situaciju. Broj oboljelih, nažalost, raste ne samo u Hrvatskoj, nego i u vašoj županiji ili u Kutini. Da, tako je. Evo, Kutina dijeli sudbinu cijele i županije i Republike Hrvatske, a i manje više iz ovo što gledamo u medijima, situacija je loša u cijeloj Europi i šire. Trenutno u gradu Kutini imamo 61 pozitivnu osobu, znači koja je oboljela od koronavirusa. Nemam čak ni informaciju točno, ali veliki je dosta broj osoba koje su samoizolaciji. Ja mogu reći da je ovo veliki broj, ali ipak donekle nismo imali značajnije loše situacije zbog nekih događanja i tako dalje. Tako da sam u biti zadovoljan sa ponašanjem i kako naši sugrađani u gradu Kutini to se nose s ovim teretom. Jasno da i stalno pozivamo da se pridržavamo i dalje ovih mjera. Posebno oni ljudi koji su organizatori nekih događanja, da li javnih događanja, da li privatnih, i to da budu svjesni toga da su oni odgovorni za sve one mjere koje se trebaju pridržavati i da suzbijemo širenje te pandemije u Kutini. Jasno, tako čuvamo nas svako sebe osobno, svoje bližnje, naše starije osobe, a i čuvamo zdravstveni sustav u Republici Hrvatskoj. Čuvamo i naše gospodarstvo. Ako znamo da u Petrokemiji rade veliki gospodarski subjekti, jasno da je dosta važno da ti gospodarski subjekti mogu nastaviti sa svojom djelatnošću, da imaju onaj minimalni broj djelatnika na svojim ključnim radnim mjestima, da zbog COVID-19 ne odu ljudi u samoizolaciju ili da se ne proširi ta zaraza i ugrozi rad našeg gospodarstva, što bi se sigurno onda osjetilo i na niz drugih mjera, prije svega i na proračun grada Kutine, a i na jasno na sve ostale gospodarske subjekte. Kakav je utjecaj korona krize na proračun grada Kutine? Pa prilikom pojave problema sa pandemijom i ovako ovaj lockdown što je bio, mi smo izradili rebalans proračuna i naš proračun smo prilagodili. To je na ovoj situaciji koliko smo otprilike znali i očekivali da bi moglo doći do poremećaja i u prihodovnoj strani proračuna, a i u onom rashodovnom dijelu. One sve projekte koje još nismo započeli, koje nisu bili nužni, nismo ih obustavili zbog smanjenja prihoda proračuna. Izuzetno nam je žao što neke projekte nismo realizirali. Praktički smo eto tu godinu kada smo trebali, imali smo dosta velike planove za određene investicije i završetak tih investicija. Na kraju bili smo prisiljeni te neke investicije odgoditi za sljedeću godinu kada eventualno bude bolja situacija. Imali smo smanjenje prihoda proračuna na razini otprilike od 3 milijuna kuna, gledajući kroz smanjenje prihoda od našeg gospodarstva, od svih ovih naknada. U isto vrijeme mi smo od smanjenja prihoda, moramo vidjeti da naše ustanove praktički ne ostvaruju prihode, a na teret su proračuna. Praktički kad se to sve zbroji, to je otprilike tih 3 milijuna kuna, a u isto vrijeme mi smo našem gospodarstvu dali pomoć na razini od 3 milijuna kuna. To znači da ukupno je 6 milijuna kuna nekako proračun otišao u nekom drugom smjeru u odnosu ono što je bio prvotno planirano. Jasno da smo to sve morali umanjiti, taj novac i na društvenim događanjima kojih evo nije bilo i na nekoliko investicija u gradu Kutini, jer smatramo da je bilo prvenstveno glavni cilj pomoć našim malim mikropoduzetnicima i obrtnicima, da oni zajedno uz ove mjere koje je država donijela i uz naše mjere da oni opstanu, da i dalje budu stabilni u svom radu i evo da eventualno se stabiliziraju. Znači, kada bi govorili o novim gospodarskim mjerama, nažalost, novca nema. Isto tako da imamo neizvjesnost sada prilikom donošenja proračuna za sljedeću godinu. Praktički dosta je upitnika i oko prihodovne strane proračuna. Mi se nadamo da će taj prihod i proračuna ostati isti kao što su bili u nekom prethodnom razdoblju. Ali ono što idemo dosta sa velikim optimizmom, a to je planiranje u realizaciji naših projekata. Pripremili smo dosta na projektnih rješenja, praktički čekamo i natječaje da se objave natječaje za EU sredstva i mislim da neke stvari evo, koje Kutina treba i koje dugo očekuje, prvenstveno u smislu
i komunalne infrastrukture i povećanja standarda života, društvenog života i stvaranje boljih gospodarskih, odnosno investicijskog, dobrog investicijskog okruženja, da ćemo te projekte riješiti i započeti i uspješno realizirati iduće godine. Idemo se osvrnuti na projekte koje Kutina provodi ove godine. Jedan od njih je aglomeracija Kutina. Da. Počeli su radovi. Da, evo, veliki trenutak za Kutinu. Dugo godina pripremamo taj projekat. To je projekat koji zajedno, recimo, sa PDV-om je na razini od 500 milijuna kuna. To je najveći projekat u povijesti Kutine što se tiče komunalne infrastrukture. On je zanimljiv zato što obuhvaća, recimo, izgradnju vodovoda i odvodnje, odnosno kanalizacije, samo na području Kutine, znači na jednoj jedinici lokalne samouprave. Obuhvaća i onaj dio izgradnje novih bunara i crpilišta svježe vode u Osekovu, odnosno u Ravniku. I u onom završnom dijelu izgradnju novog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, čime ćemo se uskladiti sa europskim zakonima. Najviše što nas veseli u realizaciji ovog projekta što će naša prigradska naselja, kao što je, ne znam, Gojlos, Begovača, Ilova, Jamarice, Janja Lipa, Međurić i tako dalje, dobiti pitku vodu, znači dobiti svoju vodoopskrbu, izgradit će se novi vodovod, izgradit će se u većim dijelovima ti veći broj tih naselja i nova kanalizacija, ali i obnovit će se postojeća vodovodna mreža i sustav odvodnje u pojedinim dijelovima grada Kutine, gdje je posebno sustav odvodnje to usko grlo za nadogradnju sa novim sustavom. Tako da taj projekat koji se dugo priprema, evo, započeo sa svojom realizacijom u onom fizičkom smislu da se grade nove linije vodovoda i kanalizacije u našim prigradskim naseljima. No, osim vodoopskrbe, moramo se osvrnuti na izgradnju novih i postojećih staza u Kutini. Mi smo u gradu Kutini napravili, odnosno u posljednje 3 godine, znači Kutini smo dali jednu novu vizuru kroz to da smo napravili biciklističku stazu uz rijeku Kutinicu. Znači, praktički smo građanima otvorili jedan dio Kutine koji je do sada bio dosta zapostavljen. Sada radimo treću fazu naše biciklističko-pješačke staze od poduzetničkog inkubatora tamo iza sportskog centra i tehničke škole do našeg kutinskog bazena. Radimo i projekte i pripremamo radimo na rješavanju imovinsko-pravnih odnosa da napravimo i pješačku biciklističku stazu uz ulicu Hrvatskih branitelja, znači uz državnu cestu do naselja Kutinska Slatina. Prije toga napravili smo pješačku biciklističku stazu do Repušnice, tako da praktički u tom dijelu izgradnje koje infrastrukture napravili smo ogromni pomak u gradu Kutine. Jasno da nam tu preostaje još i jedan drugi dio, a to je obnova postojećih pješačko-biciklističkih staza, koje su neke možda i u lošem stanju. Najkritičnija nam je pješačko-biciklistička staza od grada Kutine do Petrokemije, no tu imamo, evo, trenutno malo problem što je ona u vlasništvu Petrokemije i čekamo odluke Petrokemije, njihovog nadzornog odbora i skupštine, da eventualno napravimo neki dogovor da ta staza pređe u vlasništvo grada Kutine, jer onda bi mi bili pravno u mogućnosti i obnoviti tu stazu. Koliko dnevno pješaka pređe preko te staze putem? Pa, da, izuzetno, jasno, svi koji su zaposleni u Petrokemiji, a i oni koji rekreativno šeću predvečer ili poslije podne. Evo, posebno u ovo vrijeme pandemije vidimo da je korištenje tih naših pješačko-biciklističkih staza postalo izuzetno atraktivno. Praktički naši sugrađani su otvorili nekakvu novu dimenziju u svom načinu života, pošto nema velike okupljenja, druženja, i više se ide na te individualne šetnje, rekreativno trčanje ili voženja bicikla. To se vidi i kroz to da je sve popularnije odlazak u Lonjsko polje i posjeta Moslavačkoj gori. Tako da imamo dosta veliki pritisak od naših sugrađana da još više napravimo nešto, neodređene pomake u poboljšanju infrastrukture i staza i odmarališta i vidikovca na Moslavačkoj gori, i taj projekat isto realiziramo i na tome dosta radimo. Znači, želimo pružiti našim sugrađanima ugodne šetnice i staze oko našeg bazena, takozvani turski stol na rubu Kutine, ali i ono nešto zahtjevnije što je možda malo više izazovno, a to je Moslavačka gora, koja je praktički, eto, tako nekako sada se tek počela popravo otkrivati
Tako da evo, možda ova pandemija i koronavirus imaju veliko zlo, ali eto, malo smo se orijentirali u prirodu. Oni nešto mlađe više uživaju u dječjim parkovima. Vidimo da je odličan odaziv. Da, u naše dječje parkove, posebno u centru grada, ovaj na trgu, to smo ga, proširili smo ga. No, vidim da ni to nije dovoljno, tako da planiramo jedan prostor između centra 1 i centar 2, tamo gdje je ona skulptura Maje i gdje je već drveće dosta naraslo, planiramo i tamo proširiti i dati jedan novi sadržaj sa dječjim parkovima ili određenim sadržajima za više uzrasta, za onu najmlađu djecu, a i za one nešto malo starije. Mjesto, trg doktora Franje Tuđmana je sve više nekako saživio sa gradom Kutinom i postalo je mjesto okupljanja posebno mladih. Osim dječjih parkova, ulaže se u dječje vrtiće, a također se planira izgradnja novog dječjeg vrtića. Mi smo u gradu Kutini napravili energetsku obnovu na naša dva objekta dječja vrtića, Maslačak i Neven, to su najveći dječji vrtići. No, međutim, mi imamo još dječji vrtić na 6 lokacija, s time da smo i u osnovnoj školi Vladimir Vidrić otvorili na dva prostora, znači prostor za jaslice, to je privremenog karaktera, i postoji velika potražnja za dječji vrtić. Tako da smo izradili projektnu dokumentaciju, dobili smo građevinsku dozvolu i tako dalje za izgradnju novog dječjeg vrtića koji bi bio kapaciteta za 8 skupina. Time bi riješili problem liste čekanja za dječji vrtić u gradu Kutini, ali riješili bi problem da nemamo vrtiće na više lokacija, što je izuzetno skupo, nego bi bilo onda dječji vrtić praktički na toj još trećoj lokaciji. Mi imamo u planu započeti izgradnju tog dječjeg vrtića sljedeće godine. Znači, pripremili smo svu dokumentaciju. Nažalost, nismo uspjeli za sada još uvijek dobiti novac niti od EU fondova, niti od nekog drugog, po pitanju nekog drugog natječaja, zato što je Kutina ima indeks razvijenosti 6. razine, što je dosta visoko. Znači, ne možemo dobiti novac na način da iz projekta koji sufinanciraju razvoj ruralnih sredina. Nismo niti dio Slavonije, nismo niti ratom stradalo područje i tako dalje, no ne žalimo se s te strane, bolje da imamo visoki indeks razvijenosti nego nizak. Mislim da ćemo naći neka vlastita sredstva i možda sufinanciranjem ili kreditna sredstva i izgraditi taj dječji vrtić koji je izuzetno nužan za grad Kutinu. Kada govorimo o obrazovnim ustanovama, ono zapravo što Kutinu možemo reći na neki način muči, odnosno mlade koji nakon završetka srednje škole zapravo idu na fakultete u Novsku, u Sisak i u druge gradove u Hrvatskoj. Planirate li možda nekakvu vrstu fakulteta otvoriti? Mi imamo naše sveučilište Libertas. Znači, sveučilište Libertas je dosta popularno i tamo pohađaju Libertas ne samo iz grada Kutine, nego iz Garešnice i okolnih mjesta. Jasno da Libertas ima određene svoje smjerove koje su onako, da kažem, iz ekonomske domene. Naši mladi tradicionalno Kutinjani idu u Zagreb na sveučilište i pohađaju tamo niz fakulteta u Zagrebu i prije smo imali dosta dobru prometnu povezanost željeznicom, odnosno kad sam ja studirao, no međutim sada je to ta željeznica zahtijeva nužnu adaptaciju i da bude nešto brža. I s time bi sigurno ta bolja povezanost sa Zagrebom dala i dosta veliki doprinos tom dijelu da naši mladi lako putuju u Zagreb, a i da eventualno ako se zaposle u Zagreb da mogu živjeti u Kutini. To je projekat koji je od velikog značaja i prioriteta i ja stalno radim koliko mogu pritisak na Ministarstvo prometa i Hrvatske željeznice da taj projekat izgradnja još jednog kolosijeka od Dugog Sela do Novske bude u prioritet i na tom projektu se radi, na toj realizaciji. To nam je nužno da nam stvori bolje uvjete. S druge strane, jedan dio mladih koji možda ne uspiju upisati fakultet ili možda iz nekih drugih razloga u Zagrebu, oni su orijentirani na Slavonski Brod, ali kao svi drugi mladi i na niz drugih gradova, pa i Rijeka i tako dalje. Ali nije toliko sada važno da oni studiraju u Kutini, da mi otvaramo nekakva sveučilišta i fakultete i tako dalje, što nije tako niti jednostavno, nego je nama važno da oni kada završe tamo u Zagrebu taj studij, da se vrate u Kutinu i to je ono što je naš zadatak, da stvorimo uvjete da u Kutinu dođu nove investicije, da im stvorimo uvjete da ovo gospodarstvo koje je, da ono opstane prvenstveno
i da se eventualno razvije i poboljša i da ti mladi nađu svoj prostor za zapošljavanje u Kutini i da nam ostanu u Kutini. Idemo se onda svrnuti na industrijsko-logističku zonu u Kutini. Grad Kutina, znači imamo staru industrijsku zonu gdje se nalaze i Petrokemija, Selk, Almos i niz drugih tvrtki, ali onda još pored toga imamo i tri poduzetničke zone, poslovne zone. Dvije su već skoro popunjene sa poduzetnicima, treća zona se evo isto počela popunjavati. Samo ove godine mi smo u Kutini dobili 7 investitora, 7 poduzetnika koji otvaraju i grade svoje objekte i koje su ili završili ili su u izgradnji i realizaciji tih svojih investicija. Znači, to, mi smo izuzetno ponosni na to, zato što i na to nam je glavni zadatak i na tome jako puno radimo, jer ja smatram da ako mi stvorimo dobro poslovno okruženje, ako stvorimo dobre uvjete i ako se kod nas realizira jedna investicija, nije važno koliko ona ima zaposlenih, 2 djelatnika, 2 ili 20 djelatnika, ali ako je to samoodrživa investicija koja nije na teret proračuna grada ili županije ili države, to je nešto što je sigurno pozitivno. Ali ono što je neka budućnost grada Kutine, gdje mi smo procenili da je to strateška investicija za grad Kutinu, to je oživljavanje naše industrijsko-logističke zone, gdje imamo 120 hektara zemljišta u prostorno-planskoj dokumentaciji, gdje smo pripremili već sada 74 hektara zemljišta za dovođenje novih investitora i imamo određene razgovore u smislu dovođenja investicija iz različitih područja, iz otpada, energetike i logistike. I tu je ono što mi na čemu radimo i na čemu gradimo budućnost Kutine. Mi imamo u Kutini znači izuzetno dobru geoprometnu poziciju. Ako se gleda da je tu autocesta A3, državna cesta D45 koja ide tamo preko Virovitice do Mađarske, imamo ovu glavnu trasu pruge, magistralni plinovod, električnu energiju imamo po opskrbi, smo sigurno najbolje opremljeni u Hrvatskoj zbog Petrokemije, zbog dobavnih pravaca što se tiče električne energije. Dajemo uvjete da je 100% opraštamo znači komunalni doprinos prilikom izgradnje nove investicije, komunalnu naknadu dajemo odgodu plaćanja na 5 godina, izuzetno povoljne uvjete prodaje zemljišta, znači praktički ovisi o vrsti investicija i koliko će se na njih zaposliti. Tako da smo s te strane mogu reći više nego povoljni. Sad je ono što je bitno i što je važno da mi tu našu industrijsku zonu uspijemo prezentirati kod svih mjerodavnih tijela u Republici Hrvatskoj koji su eventualno i gospodarstvenika koji su u kontaktu sa potencijalnim investitorima i na tome sad intenzivno radimo. Znači radimo na opremanju te naše industrijsko-logističke zone sa komunalnom infrastrukturom potrebnom, ali radimo i na ovom marketinškom dijelu da našu industrijsku zonu približimo svim potencijalnim investitorima. Zato smo i napravili i posebnu web stranicu www.kind.hr i brošure i nastojimo biti prisutni gdje god se to može. Imamo zainteresiranih investitora, ja ne bih izlazio sa imenima jer to je još uvijek dosta nezahvalno, ali nadam se da će ta industrijsko-logistička zona u skorije vrijeme biti velika budućnost grada Kutine i da će to dati jednu novu notu razvoju grada. I ako ništa drugo, ove studente vratiti u Kutinu. A bez dovođenja investicija novih, bez otvaranja radnih mjesta, mi ne možemo računati na poboljšanje društvenog života u gradu. Znači, ako vi otvorite nove mogućnosti kroz zapošljavanje, vi možete povećati onda razinu školstva u gradu, razinu zdravstva, kulture, sporta i svega. Znači, praktički mora se tome krenuti i ja to pokušavam objasniti svojim sugrađanima, iako je to dosta nezahvalno. Nezahvalno je reći sada mi ćemo uložiti u nekakvu odvodnju kanalizacijski sustav u nekoj industrijskoj ili logističkoj zoni gdje nema ničega sada 5 milijuna kuna. A onda šta ćemo reći? Puno je možda bolje reći mi ćemo, ne znam ja, oprostiti komunalni doprinos, pa mi ćemo porez neki smanjiti, pa mi ćemo ovo, ali onda grad ostaje na ovoj razini koja hoće. Znači, mi možemo neka opterećenja koja su prema našim sugrađanima, prema gospodarstvu smanjiti. Mi imamo te mogućnosti.
Mi možemo povećati broj lampica za Banjak i Božić, okititi još bolje grad. Sve te mogućnosti imamo. Mi možemo puno stvari napraviti, ali onda ne mislimo na budućnost. Želimo napraviti jednu ravnotežu između ovih nameta koje sada imamo da ih zadržimo, ali da taj novac pretočimo u stvaranje poslovnog okruženja za dolazak novih investitora i za budućnost Kutine koja će se možda vidjeti za 5 ili 10 ili 20 godina. Ono što predstoji u gradu Kutini su izbori za vijeće mjesnih odbora. Mi smo raspisali jasno izbore za vijeće mjesnih odbora za 15.11. jer nam je jednostavno tako smo došli, ističe 4 godine postojećem radu vijeća mjesnih odbora i prisiljeni smo na to. Imamo 25 vijeća mjesnih odbora i ove godine se pojavila jedna specifična situacija, malo je iznenađujuća, izuzetno slab interes političkih stranaka da stave svoje liste na pojedina vijeća mjesna odbora, posebno u prigradskim naseljima. Veliki broj naših mjesnih odbora imamo samo po jednu listu stranačku ili eventualno dvije. Hrvatska demokratska zajednica je od tih 25 stavila najviše lista na 19. Iza nas je dosta aktivan bio HSLS, što je dosta dobro, no međutim sve ostale stranke su izuzetno slabo ili nikako. Znači, za grad Kutinu, gdje je grad Kutina jedno vijeće mjesnog odbora, imamo samo tri liste i zanimljivo, recimo, jedan SDP nije stavio svoju listu niti u gradu Kutini. Recimo za grad Kutina stavila je listu MOST, HSLS i HDZ. Ali u pojedinim mjestima odborima, znači, imamo na tri mjesta, recimo, Domovinski pokret, nešto je HNS, ali to je dosta slabo, to je tako nekako nezahvalno, možda malo i graniči sa određenim političkim licemjerom, da kada imate liste za Sabor, da imamo iskutine kandidate pojedinih stranaka koje su na listi za Sabor, a te iste stranke ne nominiraju niti jednu svoju listu za vijeće mjesnih odbora, znači ne žele se aktivirati, uključiti u rad nekog mjesnog odbora, što nije lijepo. Jer ne smijemo dozvoliti da naši mjesni odbori odumru, neko se mora baviti i sa problemima u mjesnom odboru, sa komunalnim problemima, sa društvenim domom, sa DVD-om, KUD-om i tako dalje. A onda, kada je za Sabor, tu smo zainteresirani, ali kada je za neko naše prigradsko naselje, ne, tu nema interesa. Tu je, eto, par stranaka koje to vode brigu o tome. Tako da ja se nadam da će to naši sugrađani primijetiti, ne samo za ove izbore za vijeće mjesnog odbora, nego da će to zapamtiti za one izbore, za lokalne izbore koji će biti u svibnju sljedeće godine i da će znati to cijeniti ko je taj koji želi i raditi, koji se ne boji rada ni na ove niže razine, a ne samo da budemo, ne znam, gradonačelnici ili saborski zastupnici. Najlakše biti na vlasti. To je dobro. Gospodine Babić, hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu u četvrtak. A do tada srdečan pozdrav.